Naša prva destinacija prava je estonska turistička meka. Ujedno je jedan od najvećih fortifikacijsko-urbanističkih pothvata srednjeg vijeka. Riječ je naravno o stonskim zidinama, koje su u povijesti od neprijatelja branile Solanu, a danas uspješno sačuvane pričaju brojne zanimljive priče. Četrdesetak kula, 5 tvrđava i zidine dužine veće od 5 km. Impozantne su to brojke ovog građevinskog čuda koji Ston spaja s malim Stonom. Zašto su uopće izgrađene stonske zidine? Stonske zidine su izgrađene da bi prvenstveno zaštitile Solan. U to vrijeme je sol bila poput zlata i Dubrovačkoj Republici donosila trećinu prihoda i zbog toga je ona dala sagraditi stonske zidine i Ston na ovom mjestu koji je danas da bi zaštitila sol. Stonske zidine danas su duge 5,5 km. Nekada je to bilo 7. Koliko vam treba otprilike da prođete cijele zidine? Ovaj dio prohodni koji je do danas obnavljan, zidine se non stop obnavljaju i danas se obnavljaju, ali ovaj dio obnavljen trebate nekih sat vremena, oko Stona, kilometar, nekih 20 minuta i onda i Stonov mali Ston 40 minuta plus. Ja sam čula da ima i onih koji vole i pretrčati stonske zidine. O čemu se tu zapravo radi? U 9. mjesecu, drugi dio, točnije 23. rujna, trčat ćemo znači 11. Stonewall maraton. Stonewall maraton jedna je od najtežih svjetskih utrka i jedinstveni je spoj sporta i posebnog iskustva trčanja kroz tisućljetnu povijest. Ali na zidine ne dolaze samo ljubitelji adrenalina. Turisti iz čitavog svijeta dive se najdužem očuvanom obrambenom zidu u Europi. Jesu li im zanimljive sa sigurne udaljenosti ili se većina ljudi ipak odluči prošetati zidinama? Pa većina se odluči prošetati. Uvjerimo ih mi da nije tako strašno kako izgleda odozdola i onaj bude i na kraju drago. Zidine su samo jedna od važnih postaja u turističkom obilasku ovoga grada. Restorani u samom centru idealni su za okrjepu nakon šetnje zidinama, ali to naravno nije sve. Što turiste najviše privlači u sam grad Ston? Pa ja mislim gastronomija. Ima se dobro za pojest, ima se dobro za prošetat. Ima se dobro za popit. A ima li se dobro za zabaviti na večeri? Kako je noćni život u Stonu? Noćni život u Stonu kroz sezonu se provodi kroz manifestacije Stonsko ljeto. Zabavna glazba, klape, folklori, svašta onako interesantno nešto za posjetiti. A kakvi su stanovnici Stona kao domaćini kad su turisti u pitanju? Stanovnici Stona su vrlo ljubazni, srdačni, naučeni na mnogobrojne posjetitelje, tako da se svaki posjetitelj Stona uvijek osjeća ne kao gost, nego već kao domaćin. Gost koji ovdje postaje domaćin u svojoj turističkoj misiji nikako ne smije propustiti nekoliko važnih mjesta, pa i našu iduću lokaciju.